Slava Ukrajini, Bog i Hrvati. Hvala vam poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovana kolegice, poštovane kolege. Postoji europska zemlja koja je kroz povijest oduzimana politička sloboda, kultura pa čak i ime. Ali usprkos svim nedaćama koje su je snašle održala je osjećaj ponosa i samosvijesti. Narod je opstao, sačuvao je i njegovao svoju povijest, kulturu, baštinu i običaje. Ukrajinski narod je kroz svoju povijest, baš poput Hrvatske, doživio strašne nepravde, razaranja i planirano sustavno uništavanje. A najveća tragedija ukrajinskog naroda komemorira se sutra, tradicionalno zadnju subotu u studenom. Holodomor je oduzeo 7 milijuna života Ukrajinaca početkom 30. godina prošlog stoljeća. Tijekom 20. godina prošlog stoljeća Ukrajinci su prirodno bogate Ukrajine napravili ekonomskog giganta koji je prehranjivao gotovo cijeli Sovjetski savez, baš kao što je to radila Hrvatska u Jugoslaviji. Nakon dolaska Staljina na vlast, nacionalno osviješteni Ukrajinci trpjeli su sve veće porezne namete, restrikcije i pljačku privatnog vlasništva u korist jačanja industrijalizacije i razvitka socijalizma. A nakon pružanja otpora sustavnoj pljački ubrzo su proglašeni neprijateljima. Ukrajincima se oduzima zemlja, stoka i sve češće hrana s ciljevima da se zadovolje državne i izvozne potrebe. U konfisciranju imovine drugovi i drugarice koristile su regularnu policiju, tajnu pa čak i vojsku. Mnogi su se odupirali takvim odlukama državnih vlasti, ali je otpor po kratkom postupku radikalno ugašen i time je započela očajnička borba ukrajinskog naroda protiv represivne politike socijalističko-komunističkih vlasti. Tadašnji državni tisak 1929. godine državnim neprijateljima proglašava većinu ukrajinskih seljaka te im oduzimaju 73.000 seoskih domaćinstava, a nakon 5 godina objavljuju popis od 200.000 domaćinstava koje su podijelili u 3 kategorije. Prva kategorija su bili antisovjetski aktivisti koji trebaju biti streljani, zatvoreni ili protjerani. Druga kategorija su bili bogati eksploatatori koji će izgubiti sve svoje vlasništvo i biti protjerani. I treća skupina su bili politički bezopasni neprijatelji države koji su morali biti strogo podređeni službenoj vlasti. Deseci tisuća seljaka su strijeljani. 75.000 takozvanih državnih neprijatelja je deportirano u neke od mnogobrojnih radnih logora na istoku, gdje je većina njih umirala u neljudskim uvjetima, a seljačko vodstvo je smaknuto s ciljem sprječavanja daljnjih nemira. No ni sve te monstruozne radnje nije zaustavio otpor mnogih nacionalno osviještenih ukrajinskih seljaka koji su se protivili prisilnoj kolektivizaciji. Već sljedeće 1930. godine u istočne radne logore deportirano je najmanje 850.000 seljaka koji su ubijeni ili pušteni da se smrznu po sibirskim bespućima. No ni to vlastima nije bilo dovoljno. Socijalističko-komunistička represija se nastavlja. Privatno vlasništvo i uzdržavanje obiteljskih gospodarstava zbog pritisaka i poreznih nameta je postalo neodrživo. Porezi za privatne farme postavljeni su kako bi bili veći od prihoda, a već 1932. godine gotovo sva zemlja je bila u vlasništvu države. Ali ni to nije bilo dovoljno za revolucionare, pa su se krenule akcije vojske i policije nasilnog oduzimanja hrane i povećavanja obaveznog prinosa žita. Ukrajinu je nakon tih strahota zahvatila masovna glad. Ljudi su svakodnevno umirali na ulicama, a država je uredno dolazila po svoje, odnosno ukrajinsko. Ukrajinska sela postala su masovne grobnice, a seljacima su bile dodijeljene takozvane unutarnje putovnice, te im je bilo zabranjeno bježanje u rusificirane gradove kako bi potražili hranu i pomoć. Tisuće obitelji pobijeno je u bjegovima u potrazi za hranom i pomoći. Generacije i generacije su umrle u mukama zbog iskrivljenog totalitarnog sustava koji je pod izlikom jednakosti osakatio ukrajinski narod svojim genocidnim djelovanjem. Holodomor je civilizacijska sramota koja nam treba biti primjer u kojem smjeru nas vode politike socijalizma i komunizma. A žalosno je da u ovom časnom domu s lijeve strane naše sabornice često možemo čuti slične poruke. U svoje osobno ime i u ime Hrvatskih suverenista želim izraziti duboko žaljenje prema prijateljskoj Ukrajini, svim Ukrajincima i ukrajinskoj zajednici u Hrvatskoj. Slava Ukrajini, Bog i Hrvati.